Hvala vam na čekanju. Evo, taman je stanka u parlamentu. Čekamo ministricu da se obrati. Ali Klub Socijaldemokrata iskoristit će danas ovu priliku da se očituje o Zakonu o sportu, koji su, naravno, cijela javnost i cijela sportska zajednica sa velikim iščekivanjem dočekali od 2006. godine uz niz izmjena. Ovdje je konkretno pred nama novi zakon. I da, nećemo se lagati. Taj zakon je, kao što možete vidjeti, zakon koji ima gotovo 100 stranica, zakon koji je opsežan i na kojem su vrijedno radili mnogi ljudi. Ali to je isto tako zakon koji uz prilog ima i javnu raspravu. Ta javna rasprava duplo je veća od onoga što je zakon. I ta javna rasprava došla je iz svih dijelova Hrvatske. Došla je od roditelja, došla je od škola, došla je od stručnog kadra u sportu, došla je od trenera i sportskih djelatnika. I nažalost, premalo toga što je ovdje u javnoj raspravi rečeno i što bi trebao novi zakon obuhvatiti je prihvatila ova vlada. Zato mi u Klubu Socijaldemokrata pozdravljamo novi zakon. On sigurno jest korak napred. Ali moramo reći da ovaj zakon ne rješava niz pitanja koja su u sportu otvorena. Mi smo, kako je moj kolega jutros rekao, sportska nacija. Mi smo narod i zemlja koja je prepoznata prema uspjehcima u sportu. Ali istovremeno mi zaboravljamo da smo mi zemlja koja iz svog državnog proračuna najmanje gotovo izdvaja među zemljama Europske unije za sport. I samo ću vam dati jedan podatak. Ako uzmemo u obzir da se otprilike 240.000 mladih ljudi u Hrvatskoj bavi sportom, da je otprilike gotovo 200 i preko 200.000 njih u olimpijskim sportovima, a svega 35.000 njih u neolimpijskim sportovima. I ako uzmemo u obzir da od svih njih velik dio, odnosno mali dio, čine oni koji igraju seniorski sport, onda možemo izračunati otprilike da 150.000 sportaša u sustavu sporta danas plaća članarine od otprilike, odnosno njihovi roditelji, od otprilike 200 kuna, odnosno 11 mjeseci po 200 kuna, dolazimo od brojke da oni, odnosno njihovi roditelji, godišnje u sport ulažu oko 550 milijuna kuna. Znate li koliko država ulaže u sport? Država ulaže 200 milijuna kuna godišnje. Dakle, ne da duplo, nego više od duplo, roditelji ulažu u održavanje hrvatskog sporta i u ono što pokazujemo kao velike hrvatske uspjehe. Što mi vidimo kao ključni problem? I svi će vam to u Hrvatskoj potvrditi. Financiranje sporta. Ako smo mi stali iza teze da smo sportska nacija, ako smo stali iza teze da je sport preduvjet za zdrav život i razvoj mladih ljudi, da je sport važan za mentalni, a ne samo za fizički razvoj mladog čovjeka, onda moramo reći da je sport prioritet ovog društva. A ako želimo da sport bude prioritet ovog društva, onda nemamo više što čekati. Nije dovoljno graditi infrastrukturu koja je problematična, već je potrebno stvoriti preduvjete da sport od sutra može imati sustavno financiranje. Da sport nije financiran na projektima koji traju na određeno vrijeme, već da u sportu osiguramo kontinuitet kvalitetnog financiranja. A to možemo ne zakonom isključivo o sportu, već drugim zakonima koje treba mijenjati. I ovo nismo isisali mi iz prsta, ovo je rekla struka. Mi smo održali okrugli stol na temu sporta i o ovome su govorili kolege iz sporta, iz nacionalnih saveza, svi su se vratili na istu tezu da je problem novac. Novca u Hrvatskoj ima dovoljno, ali ga nema dovoljno u sportu. Trebamo stvoriti preduvjete poreznim promjenama kako bismo osigurali da privrednici, oni koji to mogu i oni koji to žele, mogu odabrati sport i klub koji će financirati, a da im to u konačnici bude priznato kao porezno rasterećenje i porezna olakšica. Spomenut ću samo još nekoliko stvari i tada će vam nastaviti kolega Bernardić koji je u ovoj temi puno, puno više. Danas je, moramo se i na to očitovati, naš kolega iz vladajućih struktura izjavio da je ovo zakon koji rješava pitanje trenera. Ne,
Ovo nikako nije zakon koji rješava pitanje trenera. Malo otvorite ono što ste zabilježili u medijima, poslušajte što govore najtrofejniji hrvatski treneri i vidjet ćete da ovaj zakon uopće ne rješava niti ne dotiče socijalna i radno-pravna pitanja trenera. On možda dotiče onaj segment u kojem se definira i određuje što treneri u svom opsegu i u svom zadatku mogu raditi. Što oni mogu raditi ako su završili visoko obrazovanje, ako imaju licencu ove ili one kategorije, ali ne rješava pitanje njihovog radno-pravnog statusa, to ne rješava ni pitanje ni zakon o radu. Dakle, mi ovdje imamo jednu diskrepanciju. Imamo pitanje trenera s jedne strane koji moraju biti motori i generatori tih mladih snaga, novih klubova, koji nemaju rješenje pitanje svog statusa, koji na neki način, ovo ću možda grubo zvučit, ali rade u segmentu prekarnog rada. I sa druge strane imamo pitanje nedostatka infrastrukture koji je očit. I isto tako imamo jedno pitanje od kojeg ja ne mogu i ne želim pobjeći, a to je pitanje uključivanja žena u sport. Tu smo još na jako, jako niskoj razini i samo ću podsjetiti da naša očekivanja od ove vlade i od ove ministrice nisu baš prevelika, jer ću podsjetiti da je 2019. godine donesen nacionalni program razvoja sporta koji se nadovezuje na 2026. godinu. Poslije njega donesen je i akcijski plan koji prati taj nacionalni program, koji si je jednu od mjera zacrtao uključivanje žena u odlučivanje u sportskim savezima i veće uključivanje u sport, a ta mjera je trebala biti realizirana 2020. godine. Mi smo na kraju 2022. godine, pred nama je novi zakon o sportu, ali pred nama nema odgovora na to kako ćemo uključiti veći broj žena u odlučivanje u sportu, kako ćemo dovesti do veće popularizacije ženskih sportova, kako ćemo utjecati na to da i ženski sportovi u medijima imaju istu ili barem podjednaku vidljivost i da se one medalje koje se osvajaju primjerice na olimpijadama jednako vrednuju kad su donijele i žene ili kad su ih donijeli muškarci. Toliko za sada od mene.